Zahvaljujem potpredsjedniče. Poštovana državna tajnice sa suradnicom, kolegice i kolege. Očito je da se ovdje u ovom prijedlogu zakona o određenim aspektima ugovora o isporuci digitalnog sadržaja i digitalnih usluga zapravo radi stvarno isključivo o usklađivanju i ovaj zakon je zapravo da potpuno na tragu direktive o digitalnom sadržaju i u tom smislu nema se nešto previše zapravo govoriti o ovom vrlo kratkom, u tom smislu jezgrovitom zakonu koji mi donosimo evo sada, znači primjena će biti 22. kao što je rekla državna tajnica. To je direktiva, znači nije uredba, nema zakonsku snagu, nego je to nešto što nas sve zajedno gura u nekom zajedničkom smjeru, odnosno ono što se temelji, kako je ovdje lijepo rečeno, na načelu maksimalnog usklađivanja. I što ujedno kaže da znači da države članice ne mogu odstupati od zahtjeva propisanih u ovoj predmetnoj direktivi, međutim istovremeno da trebalo bi svakako zadržati razinu zaštite potrošača koju već imamo do sada na našoj državnoj razini. Međutim, evo postavio sam to pitanje, razgovarao sam sa IT stručnjacima i oni su pogledali ovaj zakon i rekli su mi da je s jedne strane zanimljivo da mi stvarno dolazimo opet, pretpostavljam da ste opterećeni sa svime jer drugačije ne mogu objasniti da se jedan ovakav zakon donosi u gotovo u zadnjem trenu i da se između ostalog time onda i opravdava i objašnjava to zbog čega je rasprava na kraju e-savjetovanje trajalo samo 2 tjedna, zato što do srpnja to treba biti doneseno, pretpostavljam da je to tako. U svakom slučaju javila se samo jedna osoba i ona imala te 3 primjedbe, neke u kojem se ona pokušavala pozvati na još jednu direktivu od prije. Vi ste objasnili da to nema potrebe i da mora biti ovako kako je zakon predložen, znači niti slučajno nije bilo ništa tu moguće mijenjati. A moj dojam je da zapravo sami ste nabrojali koliko tu ima i govorilo se koliko ima ljudi zainteresiranih kod nas i sve više razvija se. Danas je i u slobodnim govorima je kolegica govorila prije svega o tome kako se razvija industrija i gamerska i sad postoji studij za proizvodnju igara kompjuterskih. Ja jednostavno ne mogu vjerovati da svi ti naši ljudi koji posluju, sve više posluju preko interneta, da ne bi imali ovdje potrebu barem nešto ono načelno reći. Iako slažem se da sama ta direktiva o digitalnom sadržaju, ona nije kontroverzna, međutim ona se pokazuje preočito nedostatnom, u tom smislu se s vama slažem. Ovo što je rečeno kako je Europska komisija se odlučila da stvarno mora krenuti u ozbiljniji pritisak na tehnološke kompanije, između ostalog se inzistira na tome da ih se prisili da uopće objasne kako funkcioniraju ti njihovi famozni algoritmi, što će mnogi reći da je stvarno teško povjerovati da će se to uopće saznat kako to funkcionira, zato što su to takvi algoritmi koji sve ove naše podatke, ono što je po novinama i po medijima, što je nama jasno, do toga možemo lako onda iz toga proizvoditi neku maštu, a to je da bilo koji naš podatak koji mi ostavimo na internetu, onda
da kako s jedne strane uzmemo sada Amazon, ako smo mi odlučili trgovati preko Amazona i dobiti tamo neku svoju malu internet trgovinicu, međutim istovremeno ako smo uistinu inovativni, pokazalo se i zbog toga Europa tužila Amazon, pokazalo se da Amazon ako vidi da je to stvarno nešto istinski novo, što im još nije palo na pamet, a sve im je palo na pamet, da onda Amazon najnormalnije napravi odmah tako svoju aplikaciju i ove onemogućava dalje da rade. Europa je to probala tužit, u tom smislu nije bila dovoljno unaprijed aktivna, nego je onda pokušavala naknadno spašavat što se spasiti. Da, pokazalo se da naravno da Amazon u sve ima vrlo, vrlo dobre, bit ću figurativan, ali čopore opasnih i bijesnih advokata s kojima čak niti Europska komisija sa svim svojim najboljim pravnim stručnjacima nikako ne dolazi na red. I zato bih ja volio, već sam spomenuo ove neke kompanije, ovdje smo povodom zakona o autorskim pravima govorili o tome što nam sve čini i nameće Netflix, Deezer, Spotify i na koji način se on uspijeva nametnuti, tako da izvođači su prisiljeni sada preko naših diskografa za vrlo mali novac, ako su u krizi, zauvijek se odreći s tih autorskih prava koje će onda skupno, naravno najviše uzimati Deezer, Spotify, Netflix, a onda kod nas producenti ili... Ja sad skrećem na ovaj dio razgovora, može se činiti da nije tema, ali ipak mislim da itekako da ima veze, jer zakoni na kojima mi moramo kao Hrvatska zajedno sa našim saveznicima u EU, mi moramo stvarno pritiskati u tom smjeru kako je najavljeno, a to je da će se povećavati ove kazne i da će one biti stupnjevane. To mi je isto drago za čuti, znači sljedeća kazna bi trebala biti još jača. Želim da u tom smjeru se mi ovdje zauzimamo i da podržavamo takve stvari. Da bi nakon toga, ako nije prva kazna, druga kazna bila dovoljna za te stvarno velike kompanije, da nakon toga idu neke dodatne mjere do toga da, evo to smo čuli krajem prošle godine, da se čak predlaže da ako neće biti moguće drugačije, da će se te ogromne kompanije, barem za njihovo poslovanje u Europi, čak u nekom smislu strukturalno i razdvajati. Međutim, evo, završit ću sada, neću do kraja cijediti ovo vrijeme, samo treba reći, jer to smo čuli taj podatak, mislim da je to bilo sada u ponedjeljak, to je bilo nedavno, da smo čuli da je tvrtka Facebook, upravo zato što je pobijedila sve one koji su ih u Americi napadali za udruživanje u trust, u takve kartele, zajedno sa sličnim kompanijama i pogotovo onim kompanijama koje su oni otkupili. Sama činjenica da su sve te tužbe pale i da su oni dobili na nekim mjestima drugostupanjske razine, podigla je njihovu vrijednost dionice za 4,66%, što je rezultiralo kapitalizacijom od 1000 milijardi dolara. Je sada kapitalizacija cjelokupna, ne, nije sve skočilo za toliko, ali trenutno je njihova kapitalizacija, znači to su dionice koje nisu u trezoru, nego one dionice koje su vani i koje se onda svaka ta dionica množi sa ovom cijenom, dobiva ukupnu kapitalizaciju od preko 1000 milijardi dolara. Pa to je stvarno za zabrinut se, to je jače nego brojne države. Zahvaljujem.